Gospodina Borisa Vukelića, predsjednika Ceha trgovaca Hrvatske obrtničke komore, upitat ću kakav je položaj malih trgovaca u Republici Hrvatskoj. Pa, među obrtnicima, a i malim gospodarstvenicima, tri su djelatnosti vjerojatno najtežem položaju: građevinari, proizvođači i trgovci. O tome kakav će poredak biti zavisi samo od toga koga imate sa druge strane stola. Što se tiče male trgovine, to je svima dobro poznata priča. Odavno je počelo relativno zaostajanje male trgovine u odnosu na veliku, pa je rast bio 2%, dok je kod velike bio 6% ili više, što je ova kriza pretvorila u, skoro bih rekao, sunovrat male trgovine, što je dugo odgađan proces koji se dogodio jučer, ne znam, da kažem plastično, u Velikoj Britaniji, sutra će u Kazahstanu, a danas se događa ovdje. Tko je kriv za tu veliku disproporciju između velikih i malih trgovaca? Zbog čega su mali u nepovoljnijem položaju? Jesu li to veletrgovci krivi zbog toga? Jesu li to jednostavno druge navike potrošača, građana ili možda nekonkurentne cijene? Imate li nekakvu svega analizu? Svega tu ima. Mislim da je vrlo zgodan podatak da znam tri grupe koje su prisutne na našem tržištu. Reve grupa, Metro grupa i Schwarz grupa, koje imaju veći prihod nego Hrvatska bruto društveni proizvod. To su dakle te kategorije, međutim nije to presudno. Presudan je pad osobne potrošnje kojem svjedočimo od posljednje tri godine, kroz pad zaposlenosti, pad osobnih dohodaka i kroz pad kreditiranja. Kad tome pribrojimo psihološki faktor, došlo je do logične orijentacije kupca na cjenovno konkurentnije segmente trgovine. Naime, mala trgovina po definiciji ne može biti ta koja će cijena biti primarni argument. Tu su neke druge usluge i neke druge okolnosti, također suženi asortiman i tako dalje. Šansa male trgovine je u tome što je Hrvatska demografski vrlo specifična zemlja i u tome što nigdje na Mediteranu nije došlo do toliko velike koncentracije kao recimo na sjeveru Europe, gdje ponekad tri vodeća trgovca imaju čak 90% tržišta, dok je recimo u Italiji to možda na trećini te brojke. Ono što je bitno i da se približim današnjoj temi jest što je u toj situaciji mali trgovac postao osobito osjetljiv na sve oblike nelojalne, nepoštene tržišne utakmice. Na prvom mjestu treba spomenuti sivu ekonomiju koja je definitivno neizdrživa, a trebala je to postati već jučer, jer 35% trgovine, ako se odvija, a odvija se u sivoj zoni, onda to više ovi koji rade iza te ne mogu izdržati. Uostalom, zgodno je pogledati neke kategorije proizvoda poput automobila gdje je porezni obuhvat 100% zbog nekih razloga i gdje nema sive zone, ili recimo mineralne vode, to su podaci jednog mog kolega, ali vrlo dobro razmišljanje, gdje zbog tehničkih uvjeta, tehnoloških uvjeta je gotovo nemoguće proizvoditi i prodavati na crno, u usporedbi recimo sa žestokim pićima gdje je možda 60% u toj sivoj zoni. Sve to na kraju završava u trgovini i, kažem, ponovno postalo neizdrživo, isto tako kao i nepoštena tržišna utakmica koja se, recimo, očituje kroz prodaju robe ispod nabavne cijene, no to naravno više nije prodaja robe ispod nabavne cijene, to je prodaja robe ispod proizvođačke cijene, danas vrlo teško dokaziva zbog posebnih odnosa proizvođača i naročito velikih trgovaca. Što je sa situacijom navodne zloporabe vladajućeg položaja tvornice duhana Rovinj u ugovorima sa malim trgovcima? Pa da krenem samo malo iz daljega. Znate, kad neka institucija radi na zaštiti vaših interesa, onda imate puno pitanja zašto to nije učinila prije i zašto to ne radi bolje. Kada radi nešto protiv onoga što vi osjećate kao svoj interes, onda imate puno pitanja zašto to uopće čini i općenito smatrate to nepošteno. U ovim drugoj okolnosti je najdramatičniji slučaj onaj kad vam Andrija Jarak izvještava u 5 ujutro ispod prozora. To je vrlo neugodna situacija. To znači da smo i mi negdje u studiju vjerojatno izvanredne vijesti. Da. Dakle, htio sam reći da što se tiče ove druge grupe, bili smo dosta neugodno iznenađeni što je agencija uopće vodila postupak za procjenu legalnosti poslovanja takozvanog projekta Plus Market, koji osjećam jednim malom dijelom
puno više zaslugom partnera u projektu, eto i svojim čedom, da kažem, gdje je udruženo 700-tinjak malih trgovaca, što im omogućuje puno bolji položaj na tržištu i gdje smo dobili mjeru zabrane provođenja i reklamiranja akcija. Kod tih akcija se radilo 5, 6, 7 artikala, jednom promilu ukupne prodaje i o tome da su se tu cijene uistinu ujednačavale, ali na najnižem mogućem nivou i to u vrlo kratkom periodu. Ne mogu se oteti dojmu, pošto je ta mjera nakon nekog vremena povučena, da je to zato što je jedan tržišni takmac doslovce prepisao projekt i počeo ga provoditi u svom angažmanu. Na drugoj strani uistinu imamo ovu situaciju sa tvornicom duhana Rovinj. Mislim da malim trgovcima nitko ne može zamjeriti nedostatak gospodarskog domoljublja, nazovimo ga tako, jer oni su i logično oslanjeni na domaću proizvodnju, bar tako smatraju. Međutim, dugo je i uz pomoć nekih faktora u društvu, mnogi misle, održavana ta dominantna pozicija domaćeg proizvođača, čime odrasli potrošač, nazovimo ga korektno tako, izgubio mogućnost biranja, pa i biranje između različitih cjenovnih kategorija. Ono što je vrlo bitno i što se vrlo malo spominje, ova država je izgubila nekoliko tvornica koje su mogle i morale i već trebale biti niknuti ovdje, od Zadra pa nadalje. Direktno smo ih potjerali na istok i sada od tamo uvozimo tu istu robu umjesto ovdje, a mi smo izgubili mogućnost dobiti. Mali trgovac nije taj koji želi i može prodavati prostor. Taj prostor i nije njegov resurs, nema puno prostora u principu. On želi prodavati robu. Različitu robu, omogućiti kupcu izbor, a ponašanje, evo toliko da kažem za početak, ovog domaćeg proizvođača mu to ne omogućuje. Ali eto, možda je to prilika za gospodu iz JTI-a da na koncu TDR je preuzeo i rizik da mali trgovci jednostavno otkažu suradnju s njim, kao što se već sada svi znamo, ne može kupiti cigarete na kioscima ili u malim dućanima na kartice, odnosno plastične novce, isključivo gotovina zbog tih spornih minimalnih marži. Prebacimo se malo sada na Telekom. Pozdravljam gospodina iz tvrtke Metronet, Sanjin Katinić, on je član uprave. Telekomunikacijsko tržište također je liberalizirano 2005. godine. Od tada je prošlo, gospodine Katinić, 6 godina. Kako ocjenjujete tržišno natjecanje danas, odnosno na kakve možda probleme nailazite?